Uvjerili smo ga prije svega pisanjem pisma jučer u kojem smo jasno izrazili našu ne samo zabrinutost nego razočarenje skandaloznom izjavom koju je dao. Međutim, danas smo malo bolje objasnili jedni drugima kao što čitate već u toj izjavi. Jasno je da je predsjednik parlamenta se ispričao, jasno je da žali zbog krivih riječi koje je upotrijebio. Pisao je pismo koje će uskoro poslati našoj predsjednici koje također obrazlaže, a i sve temeljem razgovora s našim predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem s kojim je razgovarao u ponedjeljak, referira se na to pismo gdje mu je Plenković izrazio zabrinutost i razočarenje. On je shvatio da je povrijedio osjećaje mnogih, odnosno gotovo svih hrvatskih građanki i građana i duboko se zbog toga ispričava, shvatio da mora izaći s jednom ozbiljnom izjavom. Razgovarali smo sat vremena, mi smo mu objasnili naše razloge. Učinio je veliku štetu tom izjavom, međutim, nakon isprike mislim da je jasno da je očito drugačije mislio, a krivo rekao. Gospođo Šuica, kažete da je Tajanijevom izjavom nanesena velika šteta. Je li sada kada se on ispričao na neki način ona ublažena? Neki su, vidjeli smo, predlagali i tražili njegovu ostavku, odnosno koji su i vaši idući potezi? Pa vjerujte da smatramo da će se ova epizoda sa ovim zatvoriti. Nema sljedećih poteza, nema razloga za ostavkom nakon što se iskreno ispričao. I ja mislim da nema razloga da se dalje bavimo tom temom. Ono što je najvažnije, što je on spomenuo u toj svojoj izjavi, a to je, koju niste možda do kraja pročitali, da se on protivi svakom obliku totalitarizma i nacizmu i fašizmu i naravno komunizmu. I to je ono što je najvažnije u njegovoj izjavi što je rečeno i on je svojim životnim putem pokazao suprotan smjer od toga i ja mislim da bi to trebalo biti dovoljno, da se moramo vratiti temama koje su od interesa za naš narod. Naši nacionalni interesi nisu ugroženi, on nije imao pretenzije prema teritoriju, iako je to prvi dan izgledalo i juče je izgledalo i danas je tako izgledalo sve dokle nismo stvar razjasnili i doveli se do pozicije zajedničke da se on ispriča. On, vidit ćemo, vjerojatno to će slično pisati i u pismu predsjednici i referirajući se na razgovor telefonski s premijerom. Ja mislim da možemo te zaustaviti ovu priču, da je ta potpisivanje peticije i traženje ostavke su sada ipak politikanstvo i korištenje u svrhe pred kampanje za evropske izbore. Nažalost, on je sam to učinio, ali isto tako mislim da se moramo vratiti razboru pameti da Hrvatska je suverena evropska država i da nitko neće nikada pretendirati na naš teritorij, niti svojatati našu Dalmaciju, našu Istru, niti, ne daj Bože, Dalmaciju. Gospođo Šuica, hvala vam na uključenju u Dnevnik HRT-a. Hvala vama i pozdrav gledateljima.